jer iako je primarni cilj održati kontinuitet u obrazovanju, bolnička škola pomogla je u suzbijanju strahova i tjeskoba koje sa sobom nose bolesti hospitalizacija. To je prvenstveno to što se dijete nađe u jednoj novoj sredini, što ima određene strahove od novog prostora u kojem se našlo, od odvajanja od roditelja. Zapravo je dijete na neko vrijeme privremeno odvojeno od svoje primarne društvene sredine. 10 godina strpljenja, truda i zalaganja ipak prođe brzo, a u tom je razdoblju djeci iz cijele županije omogućeno da tijekom bolničkog liječenja pohađaju nastavu u bolnici. Nastava se odvija u poslijepodnevnim satima, rade 4 učiteljice. Koje pokrivaju učenike od 1. do 8. razreda, dakle obuhvaćaju prvenstveno učenike osnovnoškolskog uzrasta, međutim svakako tim i odgojno-obrazovnim radom i različitim drugim sadržajima i aktivnostima obuhvaćaju se i djeca predškolskog uzrasta koja dolaze u bolnicu, srednjoškolci. A sve je počelo i prije 2004. Pripreme su bile opsežne, iskustva su se skupljala i na Riječkoj Kantridi. Suglasnost su dali Pulska bolnica, Državna uprava i grad Pula, no vrijedilo je. A sve je amenovalo i Ministarstvo obrazovanja. Mi smo morali u svoje slobodno vrijeme sve to organizirati, međutim organizacija, ja sam bio samo eto, taj vođa, bi rekli, pokretač, dočim pedagog je odradio većinu poslova, a i drugi su, Neslanović, Lovorka, Davorka koja je bila u gradu, Neslanović je bila u uredu državne uprave, pa onda je bio doktor Landinov ovdje, pa smo mi to sve malo koncipirali i usaglasili. A koliko se pedagoški djelatnici vežu za djecu u bolnici, govori i ova rečenica. Pamtimo svu našu djecu, zaista pamtimo svu našu djecu. A toj su djeci učiteljice u bolničkoj školi pomogle čak i u spašavanju školske godine, jer su neki učenici ovdje boravili tijekom cijelog polugodišta ili na kraju školske godine. A sve se uvijek uspješno okončalo i uz svesrdnu pomoć matičnih škola.